prije svega svaka poruka koja odlazi prema Bosni i Hercegovini iz Europskog parlamenta mora vrlo jasno podvući stavove ove institucije prema šansama Bosne i Hercegovine da napreduje na eurointegracijskom putu. Europski parlament nikada nije dvojio da Bosna i Hercegovina mora imati europsku budućnost i drago nam je što i druge institucije Europske unije dijele taj pogled. Međutim, to je manje od pola posla. Prije svega, bilo bi dobro da takva jedna ohrabrujuća poruka koja je vrlo konkretni oblici potpore dovedu do promjene raspoloženja u samoj Bosni i Hercegovini, odnosno da vodstvo te zemlje doista prihvati ponuđenu šansu i da prije svega u okvirima bosansko-hercegovačkih institucija doista napravi puno više kako bi kredibilnost i aplikacije za članstvo u EU naišli doista na kvalitetno plodno tlo i kako bi zemlja iskoristila sve ono što joj se pruži. Za sada nemamo mnogo razloga biti pretjerano optimistični, ne samo zbog situacije u samoj Bosni i Hercegovini, nego prije svega sam proces proširenja Europske unije ovoga trenutka za svaku od zemalja koja kandidira postavlja daleko složenije zahtjeve nego što je to ikada bilo ranije u procesima proširenja, tamo negdje još od sredine prošloga stoljeća.